Господине, želim izdržati s Tobom. Razumio sam Te. Primi moju ranjivu poniznost. Odričem se svake moći, osim moći poniznosti. Obećajem Ti, nikoga neću izdati. Neću dopustiti da se itko uguši u svojoj samoći. Nikoga neću osuditi. Sve ću poštivati. Čežnja srca uvijek će mi biti sveta. Daj mi ovaj križ, da uvijek ostane među ljudima kao njihov prijatelj.